Jedan od najekskluzivnijih dijelova grada, Bulevard, naša je današnja polazišna lokacija. Naš je domaćin zapravo, dogmin agent Aleksandar Pešov. Kako mi izgleda po svemu ovome što me okružuje, bit će jako zanimljivih narednih pola sata. Idemo vidjeti. Sandro, dobro jutro. Dobro jutro, Barbara. Wow, ovo je jeka od zvanja. Koja je ovo kvadratura? 130 kvadrata. Neka velika nekretnina, prava, gospodska, na pravom dijelu grada. Super lokaciji, tako je. Definitivno. Fenomenalnoj lokaciji. Bulevard, ne znam što više. Ne trebamo komentirati. Od toga vidim svašta nešto, ali redom. Evo za početak, aj možemo ovdje jedna, ajmo reći, radna ili mala dječja sobica. Nekako u ovom kvadratima ima puno soba, vjerojatno. Idemo dalje. Ovdje smo, znači jedna spavača soba koja je okrenuta na jug s izlazom na terasu. Znači cijeli dan je sunce. Ono što je dobro kod ovog stana, znači kompletno je... Je da možemo trčati maraton kroz prostorije. Upravo tako. To je dobro. I okrenut je na jug. Fenomenalno. Idemo mi malo krenuti u razgledavanje, znači ovo nam je prva. Prva. Znači sljedeća. Dnevni boravak. Onako, sve je tu gospodski, komad dnevnog boravka. Super. Stvarno je potrebna adaptacija u svakom slučaju, ako vidim da je aluminijska stolarija nova. Stolarija je nova, da. Započeta je adaptacija, možemo reći da je centralno grijanje etažno na gradski plin. Idemo mi malo dalje. Sljedeća prostorija blagovana. Također okrenuta prema jugu. Znači ono što smo prije spomenuli. Sve su nam zapravo prostorije. Koliko ima soba uopće? 6. Da, tako mi se i čini. Jer ovdje ispred nas je još jedna ogromna soba koja može biti bračna ili ne znam što god. Upravo tako. Netko sa puno djece bi se u ovako jednoj nekretnini stvarno usrećio. Obzirom da je ovo blagovona, negdje blizu je, pretpostavljam, i kuhinja. Je. Evo, izvoli. Hvala. Aha, kuhinjica je nova. Kuhinjica, tako je. Krasan. Kamin. Super. Tu ima i klimu. Ova je zapravo jedina prostorija koja gleda na sjever, ajmo reći, na dvorište. Zapad, sjevero-zapad. Da, tako. I ovdje je jedna priručna blagovona, ako nam se ne da ići u onu pravu raskušu. Za kuharicu. Za kuharicu, da nešto gricne. Super, ovo je sve novo, ovo vidim da je već sve postavljeno kako treba, nove su i pločice. Pločice i tako je, podne i zidne. A ovdje je sve novo baš. Sve novo, da. Kupaona, znači s plinskim bojlerom. Prije rekao da stan ima centralno etažno na gradski plin. Pločice kompletno nove. Kompletno nove. Ima i prozor kupona, tako, što je jako bitno. Važno, ovo je ogroman radijator, ogromna kada, ovdje je sve općenito ogromno, ovih 130 kvadrata, to vam je valjda logično. Da. Kamenčiće sam zaboravila ponijeti da posipam, da se znam vratiti. Da se znamo, da, vratiti. I ovaj hodnik i tu možete mali. I jedan priručni, ajmo reći, za goste WC. Super. I tu je još jedna prostorija. Koja je trenutno u fazi adaptacije. Nećemo. Sasvim dovoljno prostorije smo vidjeli. Mene sad za sve te prostorije još zanima cijena, no ja bih ipak iskoristila ono posljednje, što bi mi ostalo za kraj da vidjeti. Ovdje ne trči se samo maraton kroz sobe, već i kroz po terasi. Upravo tako. Tu možete jedan improvizirani jog, recimo, napraviti, malo košarkaško igralište ili čak za mali nogomet, recimo. Sandro, ko je uopće kupac ovakve nekretnine? Pa prije svega više člana obitelji. Ako imate 60 djece. Da, može i malo manje. Šalim se, da kako? Da, naravno, i ljudi
bolje platežne moći, naravno zbog lokacije. Lokacija, rekli smo da je to jedino što na nekretnini ne možemo promijeniti. Upravo tako. I sad još da čujemo svečani trenutak. Cijena. Kako? Cijena je 340.000 eura. Vidjeli ste i sami o kako se nekretnine radi. O koliko se nekretnini radi? Na kojoj lokaciji? Tako je. Pretpostavljam da te cijene nisu baš onako bogom dane, da se tu još može razgovarati sa prodavateljem, ali ovdje je Sandro koji će to učiniti za vas. Svakako. Imate njegov broj telefona u onom potpisu na početku, znate koga ćete nazvati. Sandro, hvala ti lijepo. Za početak, jako dobro. Gdje nas vodiš nakon toga? Nakon ovoga idemo na Vežicu, Gornju Vežicu. Na Vežicu. Dobro, danas nam neće puhat vežička bura, eventualno vežičko jugo. Nekako ono još nije poznato, ali uvešće ga. Sandro, hvala ti lijepo za sada. Idemo mi dalje na posao, ostanite s nama. U našoj današnjoj rubrici Savjet stručnjaka tema su nam, vjerovali ili ne, vrata. I to ne bilo kakva, nego ona klizna. Valter Pecelić je sa nama, vlasnik i direktor web projekta. Prije svega, dobar vam dan. Dobar dan. Već smo se udomačili u ovom prostoru, no tema uvijek toliko da zapravo ne znamo od kuda krenuti. Danas ste ipak nešto odabrali za nas. Odabrao sam vrata, i to klizna vrata, koja smatram da su vrlo bitna u jednom interijeru i koja mogu biti jako korisna u uštedi prostora i u praktičnosti. Pa ja bih vam sad pokazao jedna od ovih. Možemo. Recimo ova. Evo, Barbara, ovo su primjer vratiju kliznih mimo zida, a sad ću vam pokazati ovo što je u principu puno korisnije i puno praktičnije. Klizna vrata koja ulaze u zid. Ovim se značajno može uštediti prostor, znači u samom projektu ako se predvide takva vrata, računa se da se uštedi gotovo metar kvadratnih prostora. U svakom slučaju super ovo izgleda, ali ovo što kažete uvijek imamo problem, pa ne smije ništa u ovom radijusu uopće staviti. Ovo je izuzetno praktična stvar. Super. Imamo još puno drugih stvari, pa bih vam pokazao još nešto. Idemo. Evo, ovdje smo sada kod jednog modela kliznih vratiju, gdje je sustav kazete takav da simulira apsolutno kao da krila izlaze iz zida. To znači nema onih klasičnih štokova sa pokrivenim leticama, nego jednostavno krilo izlazi iz zida. Vidim da nema nigdje onih utora za povlačenje. Ne, tu imamo touchscreen. Tako da imamo ovaj, možete vi svoju stranu, imamo jedan sustav koji je prilično velik. Ovdje imamo primjer jednog sustava staklene stijene. Znači imamo dva fiksna dijela i dva klizna dijela, gdje se može fantastično podijeliti malo veći prostor između blagovonice i kuhinje, između dnevnog boravka i blagovonice. A da nam bude transparentno. A da nam bude transparentno. Ovo sve skupa savršeno izgleda, svi oni koji nas sada gledaju, a razmišljaju kako mogu doći do ovoga, mogu doći u web projektu. Mogu doći u web projekt u ulici Vukovarska 10 i sve vidjeti ponovo uživo. Jednostavno vas je za pronaći, možda malo uvučeni, ali shvatit će naši gledatelji po ovim našim kadrovima gdje ste točno. Valter, hvala lijepa, ubrzo se ponovo družimo. Hvala vama. Sandra, dobar dan još jednom. Dobar dan, Barbara. I dalje smo ostali na ovom istočnom dijelu, još malo istočnije si nas odveo, gdje točno smo? Znači na Gornjoj Vežici smo, u ulici Zdravka Kučića, u jednoj lijepoj peterokatnici, sa novom fasadom, na prvom katu.
Tama, ni prenisko, ni previsoko, hoćeš nam pokazati. Za staro i mlado, što bi se reklo. Koliko nam s kvadrata očekuje? 49,17. 17, odlikaš si bio. Hoćemo odmah krenuti nekakvim redom. Evo. Znači krećemo spavača soba. Aha. Lijepa, velika. 20 kvadrata, cirka. Znači bračni krevet, ormar. Super. Idealna spavača soba. Važno da su ovi ormari s ovim velikim prozorom. Zelenilo je ispred. Parkić nekakav mali, super. Što nam još krije ova nekretnina? Krije nam jednu adaptiranu kupaonu, koja je adaptirana prije cirka 7-8 godina. Znači, promijenjene, sanitarije su kompletno promijenjene, voda, struja, pločice, keramika. Velika kada, sve što ovakav jedan mali stančić, pa i više od toga, rekao bih, barem u ovoj kupovni, mora imati. Ok, idemo dalje. Možemo. A tu nam je blagovona, kuhinja. Kuhinjica. Kuhinjica, radni dio kuhinjice, znači nekad je u naravi, znači ajmo reći tako, bila ovdje ostava, špajza, danas je ovdje radni dio kuhinje. A ovdje je ostatak, sve što nam treba. Blagovonica. Mada mi se čini i ovaj dio sasvim dovoljan zapravo za napraviti si kuhinju, ima potpuno dovoljno mjesta, veliki ovaj dio, čak i ovaj veliki stol, može biti manji, okrugli, pa se dobije već, mislim, stvarno ima mjesta. Rekao si 50 kvadrata. 50 kvadrata, tako je. Znači čak bi se moglo, ajmo reći, nekakav mini dnevni boravak, ako nekom... Da je baš potrebno izvesti u ovom dijelu, apsolutno, ali znači još imamo i dnevni boravak. Imamo i dnevni boravak. Idemo njega vidjeti. Možemo. O da. Imamo dnevni boravak, definitivno. Ovo bi bilo šteta pretvarati u sobu jer bi bilo prevelika zapravo za sobu. Prekrasan jedan dnevni boravak, znači lijepo su parketi polakirani, pobrušeni. U super je stanju stan, čini mi se. U jako dobro stanju. Definitivno. Prava prilika, odnosno bit će prilika kad mi kažeš cijenu, hoćemo za to iskoristiti ovu lođicu zatvoreno. Idemo. Sandro, vrijeme nas danas ne možemo reći baš da je poslužilo, ali u svakom slučaju lijepe nekretnine si nam pripremio. Još nam je jedino preostalo da mi kažeš, odnosno jesi li nešto zaboravio spomenuti o ovoj nekretnini da je eventualno važno? Zaboravio sam reći da stan ima centralno grijanje, da je čisto vlasništvo, znači nema nikakvog otkupa, nema niti hipoteke. Prava jedna prilika. Upravo tako. Po cijeni od? 68.000 €. Za 50 kvadrata. Na ovoj vrlo atraktivnoj, možemo reći, lokaciji, blizini svih sadržaja, sa parkingom točno ispred zgrade smo se parkirali, uvijek ima mjesta. Odlično, sve skupa za danas. Hvala ti, Sandro, na ovom našem druženju. Vjerujem da ćemo se družiti, ne više ove, ali one iduće sezone svakako. U našoj današnjoj rubrici Na interijer vodimo vas u jedan ambijent, u jedan prostor koji možda u centru Voloskovog niste očekivali. Dalibor Špehar je sa nama, vlasnik lounge bara Divan. Prije svega, dobar vam dan. Dobar dan. Ja moram priznati da nisam ovo očekivala, nisam ovdje bila i efekt iznenađenja je ono wow! Otkud inspiracija za ovako nešto? U biti ja sam uzeo nedavno ovaj lokal. Lokal je uređivao jedan čovjek koji je sad trenutno isto u Indiji. Malo se vidi.
On je uređivao tad i bio nadahnut tom orijentalnom stilu i ušao jednostavno u tu priču da napravi jedan ovakav lokal koji je specifičan za ovaj dio. Specifičan je po koječemu? Bili ste baš onako dosljedni u provođenju tog daška orijenta, rekli bismo ovdje na Opatijskoj rivijeri. Kod vas se može popiti prava turska kava. Tako je. Ono što je mene oduševilo, a nisam znala što je, to je ovo. Rahat lokumi. Rahat lokumi, ja. Sve ste obilježili tim orijentom na neki način. Pa da. Da imamo u ponudi čak i nargile, znači može se naručiti nargila i to nam najbolje ide jer je to nešto novo, nešto što je egzotično, tako je. Imamo znači VIP prostor iza što je isto specifičan, uređen isto znači u orijentalnom stilu, ispod stijene, pa tako da baš pogotovo u zimskom periodu kada se naloži vatrica, kamin, to je nešto prekrasno. Puno je toga što izaziva jedan, rekla bih, uzvišeni osjećaj ugode. Od jednog mirisa kojeg, nažalost, sad naši gledatelji ne mogu osjetiti, ali jedan prekrasan umirujući miris, da ne kažem da vas ovo onako vuče, da se malo zalegnete, ali mi ćemo vam sad za potrebne svimanje ipak biti malo uspravniji. Vodili ste, dakle, računa baš o sve. Ja. U biti, čovjek koji je to uređivao je vodio računa, znači, o svemu ja sam to nakon njega znači, preuzeo i napravio, znači, i oplemenio. Oplemenio, ajmo reći malo u tom stilu. No to nije sve. Osim ovog prostora gdje se mi sada nalazimo, u sklopu ovog objekta je još puno toga. Pa da, imamo u biti i znači wellness centar Kalebi, koji znači ima u ponudi frizerski salon, pedikuru, manikuru, masaže, džakuzi, jedna specifična indijska sauna koja baš na ovom području nisam nigdje zamijetio da u biti i u sklopu znači, objekta je jedan bazen gdje isto su moguće masaže i na bazenu. I što šta. I što šta, ja. Puno je toga, mogli bi mi još dugo ovako razgovarati i hoćemo kad se ugaše naše kamere, ali vjerujem da smo dali sasvim dovoljno informacije našim gledateljima da vas posjete ovdje. Netom ste na izlazu iz Volovskog. Tako je. Tako je, smješteni smo znači, na samom izlazu iz Volovskog. Kada uđete u Volovsko kada idete van, morate izaći mimo nas. Ja. I morate proći u svakom slučaju ovuda. Ne zaboravite se zaustaviti, popiti pravu tursku kavu, uživati u ovom prekrasnom ambijentu. Dalibore, hvala lijepa na ovom kratkom, ugodnom razgovoru. Mi ćemo nastaviti uživati, a vjerujem da će vas naši gledatelji posjetiti. Hvala.